Dakle, pored lijepog tijela i lica, gracioznosti i šarma, lijepog držanja, dobrog karaktera, poznavanja stranog jezika, discipline, djevojke u natjecanju za mis posjeduju određeni talenat u različitim poljima. Muzika, ples i gluma. Pogledajmo ih zajedno. Talent show. Talent show. Znate, djevojke, ide se na polufinale. Idete na pripreme u Neum. Sve te osobine on imao osim u trenutku kada je trebao da ih pokaže prema ljudima sa kojima živi. Lovite mi greške. Likujete kada se sapletem na sceni, radujete se kada zaboravim tekst. Aj šik, ajša, javaša, konja jaše, subaša. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zovete? Marinka. Što radite vi? Što ću da radim? Svak živ sjedi ja da radim, ne pada mi na pamet.